Identity is an interesting thing. I've always found that in my earlier life a bit of a struggle. Krenuli smo u 4 sata ujutro iz Sidneja automobilom preko plavih takozvanih planina. The trip that I'm on is following the trip that my late father did many years ago in the late 1950s. Vidjeli smo najavu dokumentarnog filma Countryman, zemljak Manu Valji. Ovaj dokumentarac prati putovanje od 10.000 km na kojem se isprepliču priče australskih starosjedioca i useljenika. Naš gost je autor filma, Peter Pecutić, koproducent i redatelj. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vama na pozivu. Vi ste Australac hrvatskih korijena, pa da čujemo malo priču o povijesti vaše obitelji. Kako je obitelj, kako je otac od Smokvice došao do Australije? Dobro, što prije ću kažiti od mamu. Ona je još živa 89 godina i ona je rođena na Pelješcu. Selo se zove Nakovan. I kad je bila 3, u 36 godina je priselila, imigrirala u Novi Zelanda i tu je narastila. Moj otac je, pokojni otac, je rođen u Smokvici i on je studirao u Pragu kao mechanical engineering. I poslije to je završio fakultet ovdje u Zagrebu i poslije to je otišao za praks u Sidneju. I on je uvijek rekao da je došao u Australiju kao turist i kad je se vratio u Korčula isto je bio turist, zato je imao već australski državljanstvo. Tako, da. I tako su mi korenje od opa strane ovdje u Hrvatskoj je mjesto prijetke od opo dvoje strane. I tako, drago mi je sam ovdje, na zemlji ovdje u Hrvatskoj, mjesto mog pretke. Predaka, hvala. Vi ste sad se i vratili sa Smokvice. Znači, koji je bio razlog vašeg posjeta? Što ste tamo radili? Mi smo imali jednu kratku turne, projekcija naših filma. Imali smo projekciju u Blatu, to su organizirali su Blatski fižuli kulturni centar, Korčula, Centar za kulturu u Korčulu i u Smokvicu smo imali projekcije i to je bio zahtjevniji. Publika. Najzahtjevnija publika. Zato oni su sve ovako gledali, ali oni su bili vrlo otvoreni i ljubazni prema ovaj dokumentarni film. Bio vrlo, značilo je puno da smo doveli priče od svog pokojna oca nazad do celo gdje je rođeno. Pa recimo nekoliko riječi o filmu, što se u njemu događa. Dakle, 10.000 kilometara je u pitanju, kombinirana priča australskih starosjedioca i useljenika. Pa možete nam malo detaljnije objasniti. Kušat ću u hrvatskim jeziku. U vrijeme COVID-a australski vlast su bili oni su zatvorili granice. Niste mogli van ili unutra dolazi. To je bio vrlo uspješno, ja mislim, za kontrola COVID-a. Ali ja sam tipičan Australac s hrvatskim korenjem ko svaku godinu dolazi ovdje na Korčuli, na Dalmaciju za mene i nisam mogao tako šta ću da radim. Ja sam odlučio da kupim kemper, ja volim surfati, tako sam odlučio da idem na turne istočni obala Australije na surfanje. Ali sjećao sam, kad sam bio mlad, da mi je pokojni otac je rekao da je imao neki put na 58 godina iz Sidney do Cairnsa da posjetiti naši Hrvati tu ko su rezači šećerni trsk. I to je za mene bilo vrlo interesantno. Ja sam odlučio da napravim dokumentarni film. Oni još više ne živiju, ali ja sam odlučio da napravim etnografski film od onih potomci, od taj ljudi i pitajući kakva utjecaje ima njihovo hrvatsko nasljeđe na njihov australski identitet. Peter, sada mi gledamo, u ovom trenutku vidjeli smo jedan kadar kada vi zapravo dovodite u vezu sebe i koproducenta filma. Znači vi kao Hrvat, a producent Joseph Williams, on je aboriđin, umjetnik
I on živi u Puštinu, tu u severnije Australije. I kad mi smo se upoznali, on je rekao da je otac isto Hrvat, ali nije ga upoznao, zato otac je otišao kad je bio mlad. I kad sam ja njega pitao kakve utjecaj ima na njegov identitet, on je kamere od meni i stavio kamere na meni i pitao, pa vi meni kažete od hrvatske kulture i sve takve stvari. I ja sam njega naučio ono što ja znam kao Australac i od hrvatskih korenje. I postala je iskrena kultura razmjena ispod nas. I mi smo postali suradnici i supripovjedači. Supripovjedači. Tačno, ovaj film. I uz produkcije ovaj film mi gledamo buđenje Josifov hrvatskih identiteta, ali uz toga mi isto naučimo duboko od aboriđinskih, voromovskih identiteta i kultura. I tako. Znate što je još interesantno? Da. Tu u ovoj emisiji toliko puta su dolazili, kako vi to kažete, indigenous, autohtoni ljudi iz Australije. Ne znam ni sam koliko puta sam se nosom u nos pozdravio s njima. A to je Novi Zelanda? Da, ali sve to zapravo... Htio bih da povežemo našu sudbinu Hrvata u Australiji i autohtonih ljudi. Ima sličnosti? Ima i to sam naučio uz procesa produkcije ovaj film. I najviše je, kad sam ja bio mlad, moj pokojni otac je rekao da zemlja u Hrvatskoj ne može se prodati. To je zemlja od kako se kaže? Predaka. I ja sam kao čuvar za potomci. I to je to. Ja nisam mislio ništa od taj stvari kad sam bio mlad. Ali kad sam bio sa Josefom na njegov zemlje, ja sam učio da on ima isti odnos sa zemljom. Za zemlja nije nešto da se proda. Da zemlja je mjesto gdje su naši pretke živjeli, borili, gradili, stvorili i umrili. I to je nije roba da se prodaje, to je svijeto mjesto. I to sam naučio da i Josip ima isto osjećaj. Tako. Da vam je to zajedničko. Da. Sutra je Dan Australije, proslavit ćete ga u Hrvatskoj. Kako se osjećate na taj dan? Toliko sam zahvalan što ću sutra slaviti zemlju svog rođenja u zemlji svojih predatka. Moja ljubav prema obje zemlje i naroda je jednaka, duboka i jaka. I mislim da nema suboka interesa tu. Sukoba interesa. Tako, mislim. Tako, Josip i ja smo počašćeni što će australsko veleposlanstvo pustiti naš film sutra za proslavu. I nadamo se da to simbol prijateljstva između Hrvata i Australije i da se prijateljstva i veze šire i produbljuju. Tako. Pa onda Happy Australia Day i vama i svim Australcima i koji nas gledaju i u Australiji i ovdje u Hrvatskoj. Film, gdje se može još vidjeti vaš film? Vi ste ga prikazali na Smokvici. Where are you going to broadcast this movie? Later. Ured za Hrvati izvan Hrvatske su nama dali preporuku financijsku pomoć da ima još jedno turneje okolo Australije i u remote communities and urban communities. I naši san je isto da ima turneje u kinama okolo Hrvatske i ako je moguće i na broadcast na televiziju isto. Hvala vam na gostovanju, puno sreće vam želimo u promociji ovog filma i veselimo se vidjeti ga. Hvala vama i Happy Australia Day. Evo, i lijepo je bilo čuti i malo ste se i pripremili za ovaj hrvatski govor na hrvatskoj televiziji. Lakše vam je naravno na engleskom, ali lijepo je malo i da to osvježite i da se i taj naš jezik u dalekoj Australiji ovako lijepo čuje.